Ispovjedam se Ima.
Zavrimo biti sudjelici vječnog života, splašimo Bogorodicu
Otcu, Djecu Mariju, splaženi Josipom, njezinim začinima, splaženi apostolima i svima svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo, po Hristu Isusu Hristu, Bože i Sinu. Po Hristu i s Hristom i u Hristu, tebi Bogu Otcu svemogućem, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo Jesu, djeca Božija, za pokunito ustanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se, ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh nas svagdašnji daj nam danas, molitvi
terapije i moliti njegovu milost. Vi ćete djecu dolaziti ovdje na svetu pričast, naprijed pred oltar i primat ćete svetu pričast pod obje prilike, pod prilikom tijela i pod prilikom krvi Kristove. A vi ostali koji ste se ispovjedali ovi dan, pravedan će ostati ovdje kod kraja prvih kluba i tu ćete se pričastiti. Sačuvajmo svetu sabranost i tišinu i u crkvi i u svojoj kući. Hey.
U ovom svečanom trenutku sada ćemo djeco najprije onom molitvom kojom smo započinjali naše vjeronauke, zahvaliti se dragom Isusu za dar dolaska u naše duše, u naša srca. A onda će dvije predstavnice svih vas kroz recitaciju izreći zahvalnost i raspoloženje svoje duše. Izmolit ćemo sada najprije hvali ljudi Isuse svi zajedno. Hvali ljudi Isuse, primi Thank you.
ovoj majici, djevici Mariji, postignemo radosti vječnoga života. O Isto Hristu, Gospodinu našemu. Thank you.
ovako ćete držati.